Specijalizacija je logičan nastavak edukacije mladog liječnika nakon završenog medicinskog fakulteta, staža i položenog državnog ispita, a u skladu s time Opća bolnica Dubrovnik traži 16 novih specijalizanata. Radi se o specijalizacijama dijelu od ove godine, a dijelu nerealiziranim specijalizacijama od 2015. godine, koji nam je aktuelni ministar potvrdio i za 2016. godine. Bekić dode kako Dubrovačka bolnica ima adekvatne sadržaje kako bi se mladim liječnicima omogućila kvalitetna specijalizacija, no ipak se sve manje njih odlučuje za dolazak na krajnji jug. Opća bolnica Dubrovnik na specijalizaciji trenutno ima čak 50 liječnika, međutim najveći dio njih je u prosjeku godinu i po do dvije godine tek specijalizant. Znači najmanje dvije godine do tri je potrebno da ljudi budu završeni specijalisti određenih djelatnosti. No da je specijalizacija u Dubrovniku kvalitetom jednaka ostalima, potvrđuje i mladi specijalizant. U ovih 8-9 mjeseci koji sam na specijalizaciji, mislim da sam pa dosta napredovao, svaki dan sve više i više, tako da se ono svima dosta toga za naučiti i na samom odjelu u području djelatnosti grane otorinolaringologije, tako da ja sam izuzetno zadovoljan. Budući da je specijalizantima potrebno i određeno iskustvo, na njih se kao specijaliste može računati tek za 5 godina. Ravnatelj se ipak ne boji odlaska pacijenata u bolnice u drugim gradovima. Nama je cilj Opće bolnice Dubrovnik što više privući liječnika sa strane, kako bi općenito žitelji našeg grada i županije išli što manje po pomoć, po zahvate, bilo da se radi o terapijskim ili dijagnostičkim, u neke bolničke centre, bilo da se radi o Splitu, Zagrebu, Rijeci itd. Nerijetko se i surađuje s liječnicima iz drugih bolnica, no deficit liječnika još uvijek je znakovit. Najveća je potražnja s ginekolozima, a slijede i pedijatri, kardiolozi i ostali. Cijeli niz odjela ovisi, zapravo svi odjeli, možemo reći osim nekoliko njih, ovisi o aktiviranju liječnika izvan Dubrovnika. Bilo da se radi o ljudima iz drugih kliničkih centara, ili umirovljenicima koji imaju određen ugovor s Dubrovačkom bolnicom, na taj način spašavaju sustav. Problema koji se vežu za nedostatak stručnog kadra ima na pretek, a dok se oni ne riješe, trpe oni koji su najmanje krivi, pacijenti Opće bolnice Dubrovnik.